Ovo je bila teška godina i za mene, osobno, privatno, emotivno. 6 mjeseci sam hodao Hrvatskom, ne prvi puta, ne ni drugi puta, 10. puta i svaki puta shvatiš nešto novo, naučiš nešto novo, vidiš neku svoju grešku i vidiš novu šansu da se približiš ljudima. Svjestan svih ograničenja koja predsjednička dužnost ima, onoga što se može i što se ne može, a naročito nakon što sam bio hrvatski premijer izabran voljom hrvatskih ljudi, svjestan također ograničenja te dužnosti, smatram da sam izreo i u dobroj vjeri pripravan i spreman raditi taj posao. Ali to je više od posla. To je način života. Nitko se u Hrvatskoj u kojoj ću biti predsjednik neće osjećati kao građanin ili građanka drugog reda. Nitko. Za sretnu i uspješnu Hrvatsku. Živjela Hrvatska. Hvala vam.